Ja sam Luka Tufeković, dolazim iz župe Presvetog srca Isusova Karlovac. Vatroslav Siketić, dolazim iz župe Svetog Josipa Radnika u Gajnicama. Ja sam Hrvoje Maltarić, dolazim iz župe Uzvišenja Svetoga Križa u Sigetu. Ja sam Matija Slišković, dolazim iz župe Blaženog Ivana Merca u Španskom. Moje ime je Višeslav Foretić, dolazim iz župe Svetog Martina Biskupa u Dugom Selu. Ustrajan, sabran i kreativan. Aba Oče, tebi je sve moguće. 4. srpnja 2021. godine. Sveti Ivan Marija Vianney i Sveta Majka Terezija. Adoracija, klanjanje Isusu u presvetom oltarskom sakramentu i krunica Božjeg milosrđa. Sveti Ivan Pavao II, ali mi je zanimljiv i Ivan Pavao I. Planinarenje, sviranje gitare, pjevanje, pisanje pjesama i snimanje pjesama i košarka. Život Kristov Fultona Sheena. Bio bih laik i vjerojatno vjeroučitelj. Slavljenju svetih sakramenata.